Matej, reci nam za početak što te nagnalo, ponukalo, koja je nakana bila snimanje i snimiti ovakav film, ovakav sadržaj? Pa, potpuno ista kao i tebe dok si radio ovu knjigu Mreža 50, dakle nakana je sačuvati povijest. I mislim da se o rukometu premalo pisalo, a tu ima puno fantastičnih priča i anegdota koje trebaju biti sačuvane. Kada su se radile kojekakve monografije klubova i dokumentarni filmovi i izložbe, imam osjećaj da je puno toga izostavljeno, pa sam ja odlučio sakupiti ono o čemu se nije govorilo. U kojem povijesnom razdoblju koprivničkog rukometa je krenula tvoja spoznaja o rukometu, o pokretu jednom sportskom? Misliš kad sam ja počeo? Da. Pa eto, tata me vodio na utakmicu 92. godine. To je taj jedan tradicionalan običaj kada su roditelji vodili svoju djecu na utakmice, jedan običaj koji je danas izumro, ali ne možeš ni kriviti današnje roditelje što ne vode djecu na utakmice kada njih same nitko nije vodio. I tu sam se ja zaljubio ne samo u rukomet, nego možda čak i više u tu atmosferu stare koprivničke dvorane. Reci mi, da li je u tebi bilo sadržano nešto sportskog karaktera u smislu bavljenja sportom ili... Ne. Bio sam jedan od onih klinaca šeprtljavi koji su izbjegavali tjelesne, ali gledati sport je bilo nešto drugo. I onda se zaljubiš u tu loptu na jedan drugi način. Reci mi, koje je mjesto prvo bilo, moglo bi se reći kultno mjesto, predmijevam da je to bio gradski stadion za početak? Upravo Stara dvorana je bila. Upravo Stara dvorana, zapravo konkretno prva utakmica na kojoj me tata vodio je bila Dinamo Zagreb protiv Borca iz Banja Luke 1990. ako se ne varam, na Cvjetnu nedjelju. To je bilo, ja mislim, tjedan, dva prije one utakmice velike Dinamo Zvezda. Ali nije me se dojmilo čak ni tako kao što mi se dojmio rukomet. Mislim da sam zapravo možda bio tad i premali, pa nisam shvaćao što se oko mene događa, ali rukomet sam se zaljubio i to je nešto što sam postavljao svojim sugovornicima pitanje u tom filmu zašto ženski rukomet. Koprivnica je imala i muški rukomet, i mušku košarku, i žensku košarku, i Slaven, i Enka Koprivnicu. Nikad nijedan sport nije Podravka toliko kao ženski rukomet. Koprivnica voljela kao ženski rukomet i ljudi nemaju neki konkretan odgovor. Jednostavno je to tako. Reci mi, što te se najviše dojmilo kod prvog kontakta sa rukometom, sa rukometašicama? Nisam mislio da su žene toliko agresivne. Da mogu biti toliko agresivne. Dakle, to je možda jedna atrakcija. Gledaš hrpu žena koje se tuku, nagoravaju i to ti je neobično. Nema šanse vidjeti baš tako nešto na ulici, u školi ili u kvartu. Uvijek je možda nekako u našoj kulturi žene su te koje su mirne, pristojne, onda gledaš kako jedna drugu drži i baca pod hrvatskim zahvatima, a opet da ne spominjem nekakve majstorije rukometne igre, kada zapravo praktički da ne možeš pojmiti da žene mogu tako nešto izvesti. I zapravo mi je i danas ženski rukomet puno atraktivniji od muškog. Neki ljudi kažu da mi muški osobno atraktivniji, meni je ženski puno ljepši. Da mi reci koja si imena prva spoznavao u rukometu, u smislu kvalitete, u smislu dojma? Petika. Dakle, nedavno mi se javila jedna prijateljica planinarka mojih godina i veli, jako me zanima tvoj film, znaš, dok sam bila mala, igrala sam se Snježane Petike. Ja rekao, pa kak to? Pa veli, si igrala za rukomet u školi? Pa veli, ne, imala sam loptu i oko kuće sam trčala, nabijala u zid i zamišljala da sam Snježana Petika. Tako da su te rukometne legende bile nešto što je utjecalo ne na nas koprivničke klince, nego na cijelu Hrvatsku. I Ljerka Krajinović, i Božica Palčić, i Viktorija Gnusova, koja je onda bila jaka, i Valentina Zupko. Valentina Kozma mi je bila susjeda kad smo 96. godine bili prvaci Europe. I imao sam tu ludu sreću, tata me nije mogao voditi na utakmice, pa me vodio susjed
95. godine kvalifikacije za Ligu prvakinja Podravka Artas, kada je Kozma nabacila Tirki, a ovo udarila glavom loptu u gol ko Beckenbauer, ko Birkov, to je bilo nešto nevjerojatno za vidjeti. Sad nema teoretske šanse da vidimo na rukometnim terenima po Hrvatskoj takve istorije i zaljubiš se u to te uzme. Reci mi, sa pojavom profesionalnog bavljenja, profesionalizma u rukometu nastaju drugi odnosi. Da li si ti poklonik više profesionalizma ili amaterizma koji je vladao do tamo negdje kada su u Podravku počeli pristizati igračice sa istoka, Rusija, Ukrajina, Rumunjska i tako dalje? Evo ovako ću ti reći. Drugim rečima, da li si poklonik i stvaranja vlastitog kadra igračica? Što se tiče, sad si ubao jednu jako interesantnu temu o kojoj se u Koprivnici ne smije pričati, ali mi smijemo. Kako to da Podravka unazad 25 godina kao rukometni klub praktički nije iznjedrila, osim Mirande Tatare, gotovo ni jednu vrhunsku igračicu? Da li možda to i nije tako slučajno? To je jedno. A drugo, kad pričamo o profesionalizmu kao takvom, osim što ne mogu vjerovati da na području Koprivnice nema nekog talenta koji se ne bi dao izbrusiti. Ne mora to biti Nova Petika, ali da to bude opet neko zvučnije ime. Kad pričamo o tom profesionalizmu, mislim da je profesionalizam dobra stvar. Ali kad pričamo o profesionalizmu kao emotivac, mislim da profesionalizam ne mora nužno značiti nešto loše i nije problem u profesionalizmu kao takvom kad pričamo o nekim ružnim stvarima u sportu, nego o tome kako se ljudi jedni prema drugima ponašaju. Profesionalizam ne znači da jedni prema drugima moramo biti nepristojni, nekulturni, osorni. I ti u ovoj svojoj knjizi pišeš o jednoj jako zanimljivoj stvari, a to je da su mnoge igračice izjavile, to jest one su same to izjavile, nisi ti to interpretirao, da su otišle iz kluba sa ogorčenim, kao da su neko ljudi jedva čekali da one odu. I ja sam isto dobio dojam, snimajući ovaj film, da je to tako i mislim da tako nije trebalo biti. I zato smo se i mi, kao navijači koji organiziramo promociju filma, odlučili da ćemo podijeliti nekim ljudima i igračicama koje su ostavile veliki trag u koprivničkom rukometu neke plakete i zahvalnice, jer upravo želimo da dožive to, da im 300 ljudi plješće, jer su zaslužili to. Svojedobno, kad sam bio trener u drugoj ekipi Podravke rukometašica, bio sam zagovornik amaterizma i stvaranje vlastitog kadra igračica. Međutim, manjkao je jedan odnos, a to je sa školom, gdje bi bio taj inkubator za proizvodnju pod navodnicima igračica. I nikad klub nije postigao sa školama jedan odnos koji bi osiguravao kadar igračica koji bi bio i domaće proizvodnje. Ne? A mislim da u Koprivnici, u Podravini ima, mada svi tvrde da su Podravke male, rastom, ima i visokih igračica koje bi se uklopile u to. Ana Samarđe je bila mala i puno je njih bilo malih. Anja Andersen je bila niska, tako? Nije baš bila, Bog zna kako, visoka. I Renata Hodak nije bila, Bog zna kako, visoka. Ali kad pričamo o odnosu kluba i škole u dva aspekta, prvo što se tiče igračica, u čemu je problem, to ne mogu točno reći, ali sam shvatio da mnogi profesori tjelesnog ne žele gurati djevojčice u rukomet iz čiste ljubomore jer se bave nekim drugim sportom i guraju ih u taj svoj sport. Neko se bavi tenisom, neko nogometom, neko nečim drugim. I tu je ta neka ljubomora što Podravka kao najistaknutiji sportski kolektiv u gradu dobiva najviše pažnje, konkretno novaca. Ali dobro, drugi aspekt je što mene kao navijača boli da Podravka kao klub gotovo unazad 25 godina nije imala nikakvu akciju animiranja djece po školama da se ide na rukomet. Kad sam ja išao u osnovnu školu, nas iz mog razreda išlo 3-4 i svakog osmog razreda na školi nas 3-4 dječki i 3-4 cure išli su na rukomet. Danas u dvorani nema mlađeg čovjeka od 35 godina. I tu je netko jako gadno pogriješio. Mislim,
mislim da je tu napravljena jedna velika greška koja se ne može samo tako ispraviti, jer sad ići animirati djecu po školama da dolazi na rukomet, nažalost duše su jedne drugačije generacije na koje se ta klica sporta jako teško pliva. A daj me reci, gledaš i dalje, pratiš, viđaš, sudjeluješ, kakav se tebi tip igračica ili može igrača, rukometaša sviđa? Da li šuteri, linijski igrači, kakav način igranja ti se dopada? Pa nekad to ne shvatiš dok vidiš da toga nema. Nedavno je bio derbi između Podravke i Lokomotive, jedna tvrda utakmica, ali jedna loša utakmica. Dakle, mi smo imali primjer jedne agresivne tvrde utakmice 2004. godine kada je Lokomotiva ovdje u 2 utakmice osvojila prvenstvo i bez obzira što smo izgubili, što je bilo puno grubosti, gledali smo jedan jako zanimljiv rukomet. Ovo što smo gledali prije 3 tjedna je bilo kao da 2 8. razreda igraju jedno protiv drugih i ja se ne sjećam da sam vidio gol sa krila i nema gol ni jedna ni druga ekipa, nema šutera izvana i pitaš se kakav je to rukomet. I onda se sjetiš i Lidije Horvat i Andreje Penzić, pa iz ovih starijih, ove Marine Navuković koja je imala top u ruci, koja je znala šutnuti, malo i Budimirke koja eto nažalost nije dala ni približno koliko može, ali vječno će se pamtiti onaj gol iz deveterca nakon isteka vremena protiv Lokomotive te 2004. godine, ta scena je u filmu. Danas gotovo da je nemoguće vidjeti takve poteze i bio sam na nekoliko utakmica Lokomotive u Zagrebu, isto što se tiče vanjskih šutera, gotovo da ih nema, to je sve nekako traljavo, znaš. I onda snimam ovaj film i mislim si pa možda je moja percepcija kriva. I gledam snimke starih utakmica. To je neusporedivo. Dakle, ta Lokomotiva koju smo mi kazali sa 10 razlike 90-ih i početkom 2000-ih godina je 5 puta bolja od ove Lokomotive danas. A da ne pričam o Podravci. Pa dobro, to se sad ne znam. Neka nostalgična vremena i onda ti Šošterić izjavi nakon utakmice da je koprivnička publika imala prilike gledati vrhunski rukomet. Koga lažeš? Mislim, recimo stvari kakve jesu. Daj mi reci ovako, gledajući utakmice, sudjelujući u nekakvom radu, da li je to dovoljno kreativni rad bio između kluba, navijača i da li je dovoljno energije utrošeno u nekakav probitak rukometa? Smatram da je klub trebao u marketingu prema široj publici napraviti nešto više. Nije samo dovoljno podijeliti ulaznice, nije samo dovoljno polijepiti plakate po gradu da se utakmica događa. Mislim da, evo, povodom 50 godina kluba snimljen jedan dokumentarni film, bila je promocija Domoljuba, ali puno ljudi Podravkinih navijača za taj film ne zna. Izdana je ova knjiga Mreža 50 za koju puno Podravkinih navijača ne zna. Dakle, nešto se krivo radilo, a sve je to rezultiralo smanjenjem popularnosti rukometa u gradu. A reci mi, da li je bilo političkog djelovanja u klubu ili oko kluba? Same Podravke? Pa to je, ja mislim da je djelomice možda bilo, možda se Podravka iskorištavala kao klub za neke stvari, evo još uvijek USKOK istražuje te neke ljude, ali to su ružne stvari o kojima ja ne bi pričao jer jednostavno ne znam šta se tu događalo, nitko od nas ne zna i mislim da nemam pravo o tome pričati, a smo mi kao navijači uvijek od politike bježali, nikad nismo na tribinama zagovarali neku stranku, nekog političara, niti smo bili baš protiv neke stranke i protiv nekog političara, kao što su recimo bili Bad Blue Boysi 90. godina, dok su se borili za ime Dinamo. Naša religija i politički svjetonazor uvijek je bila Koprivnica i Podravka. I drago mi je da smo to nekako uspjeli održati sve te godine. Da li ste vi kao navijači organizirani imali djelovanje koje je bilo prožeto neko smisleno? Da li ste djelovali iz utakmice u utakmice, iz prvenstva u prvenstvo? Da li ste se priklanjali klubu i djelovali zajedno? Pa mi smo htjeli napraviti
prvo da budemo u jednu ruku što samostalni, dakle ne da nam klub plaća sve. Ja rekao sam dečkima, ako si mi ne moramo svako platiti svoj šal 50 kuna, onda nismo navijači, pa ne mora nam klub raditi šalove. Ali mi je žao s druge strane da nismo u suradnji s klubom postigli više što se tiče recimo aktiviranja djece po školama, promocije rukometa na taj jedan drugačiji način, jer niti klub, niti mi kao navijači nismo mogli biti jedan otok za sebe i funkcionirati odvojeno. Svi smo imali isti cilj, popularizaciju rukometa u gradu. Tako da nekad je ta sinergija bila puno mislim jača. Možda čak i za vrijeme Jugoslavije kada je klub prijatelja Podravke 80. godina kao jedan navijački klub usko djelovao sa Podravkom kao tvrtkom. Jer oni su zapravo bili marketinško sredstvo, oni su mahali onim zastavama koji imaju specifično Podravkino srce. Podravka, zna se šta znači Podravka i kada sam počeo reklamirati ovaj film, interes javnosti je bio jako velik, ne koprivničke javnosti, nego općenito, zna se što u Hrvatskoj znači Podravka. I svaki put kad se spominje rukometni klub Podravka i njeni navijači, prve asocijacije su Vegeta i Uhe Koprivnica, zna se šta je Koprivnica. Ajde reci mi, da li ste imali neugodnosti prilikom svog nastupanja, nazovimo, djelovanja? Kao navijači? Doživljavali neugodnosti, da? Pa uvijek je bilo nekakvih neugodnosti. Da li ste vi bili inicijatori ikad? Prvo ono što moram reći s ponosom je što taj film isto otvoreno govori da smo mi bili navijači, a ne huligani. Međutim, navijači ko navijači, mlade glave ko mlade glave, bili smo bahati i bezobrazni. Mi smo mislili da je Podravka najbolji klub na svijetu i mora podrživati apsolutno sve, ali to ne ide tako. Lopta je okrugla i nekad izgubiš. A onda dok izgubiš, onda si nezadovoljan, ljuti, suci su ti krivi, i rukometni savez je krivi, i igračice su krive, i trener, i uprava, ali to je sport, ne možeš uvijek pobijediti. Ali nije bilo na našim utakmicama niti žrtava, niti nekih velikih tučnjava, i ono što smo posebno ponosni je da su neki europski navijači koji su gostovali u Koprivnici uvijek isticali da im je ovdje najljepše doći, jer smo ih ugošćavali, vodili u pivnicu, tako da eto, i naši roditelji su zbog našeg navijanja puno propatili, jer brinuli su se za nas dok smo išli na daleka putovanja i njima nije bilo ugodno ako bi nekad policija dolazila na vrata radi nekih naših budalaština, ali to su bile nešto tipa upaljena baklja ili nešto slično, nikad to nije bilo nešto veliko kao što imaju neke velike navijačke skupine, tako da zapravo od tih par incidenata šta se dogodilo su minorni incidenti koji nisu vrijedni neke velike pozornosti, ali nećemo bježati od toga, bili smo i mi kao mladi nekada vraži. Da mi reci, da li ste bili hvaljeni i od koga? Bili smo hvaljeni od igračica, bili smo hvaljeni i od uprave, bili smo hvaljeni i od medija, ali najviše smo hvaljeni danas kad nas nema, kada ljudi pitaju gdje su ti navijači, gdje je ta publika koja plješće, zašto toga više nema. I upravo zato ispada glupo i smiješno, ali mi navijači koji smo mahali tim šalovima i zastavama i pjevali te naše navijačke parole i pjesmice, mi smo sad etnološka vrijednost i povijesno-kulturna baština ovoga grada, mi smo prošlost, mi smo za muzej. I to se više neće ponoviti. I ta moja priča upravo pokazuje te fenomene navijanja. Splitska Torcida se hvali, osnovani su 1950. godine, pa je u Koprivnici organizirano navijanje krenulo krajem 50. godina. Evo vidi ovo, jel možeš zamisliti da danas to neko radi? Jedan od najvećih navijača Podravke, kada je Podravka bila prvak Jugoslavije 66. godine, Zdravko Vidas Kizdra, on je svoj vlastiti pekar izgravirao ime navijača, poklonio igračicama. Evo, prvak Jugoslavije 66. RK Podravke, od vjernog navijača Vidas Zdravka Kizdre. Ovdje na drugoj strani je izgravirao rukometno igralište trener Josip Samardžija Bepo, vidiš šesterac i imena svih igračica, mreža, lopta, da neko može tako voljeti klub. I danas je jednostavno nevjerojatno da se klub može voljeti na ovakav način. Pa evo, kad pričamo o toj rukometnoj duši, ova je jedna bilježnica koju su navijači uglavnom imali zvana Kupusara, gdje smo lijepili svoje članke, slike, izraske iz novina, ulaznice. Evo i to je finale sa Hipom 95. 96. godine, utakmice sa gostovanja i autobusne karte
s tih utakmica gdje smo išli, tu su i fotografije ljudi kojih više nažalost nema, nisu sa nama. I to je ta navijačka duša. I to je ta navijačka duša, dakle nije nam bilo ići na tribinu iz Divljaca, nego smo stvarno voljeli smo to i živjeli smo to. Mnogi koprivnički navijači imaju ovakve bilježnice i čuvaju ulaznice, članke po kuvertama i to se čuva, ne baca. Evo, ja bi za kraj tebe pitao, Slavek, kako si se ti osjećao pisući ovu knjigu koja je meni puno pomogla pri izradi filma? Nakana da pišem ovu knjigu nastala je nakon što sam u listu Podravka gdje sam radio počeo razgovore sa rukometašicama, ali to je bilo svako tjedno razgovor, ali onda sam odlučio, 50 godina kluba je bilo, i da sukladno tome i simbolički napravim 50 razgovora sa rukometašicama koje su obilježile povijest Podravke i godinu i pol mi je trebalo da to sve razgovore, slike, sve napravim i mislim da mi je ideja bila provedena kako treba, a to je bilo da pogled u dušu rukometašica za razliku od onoga što smo ih vidjeli na igralištu. I možemo vidjeti njihov broj, vidjeti da one dobro pucaju, da one dobro trče, da one dobro rade sve rukometne poslove, a ne znamo ni kakve su oni kod kuće, gdje žive, s kim žive, kako su svjetonazora, da li su religiozne. I sve ono što čini ljudski jedan opseg. I to je uspjelo mi da sjedinim u jedan ovako žurnalistički, nazovimo, prikaz u kojemu postoje dosta kontradiktorni sudovi jer je pisan na drugačiji način i svi koji su čitali knjigu izrazili su dosad uvjerenje da je zbilja pisana na način kako je još dosad neviđeno, a to ćete se moći uvjeriti ako ste vidjeli. Dakle, knjiga se može posuditi u gradskoj knjižnici, ali nema u prodaji, nažalost, više. Razgrabljena. To je zapravo i najveći kompliment. Dakle, jedna knjiga sa dušom. To je moj način pisanja, ili Ivančica Podunajec iz Bakovčica. Ja pišem kad je Bog dijelio darove. Ivančica je pružila lijevu ruku, ne? Da. U njoj dobila je jaki šut i ostale. Eto, 8. svibnja u 19 sati Kino Velebit, promocija filma Ustanite Podravci, gdje ćemo opet vidjeti tu dušu izgubljenu koprivničkog rukometa.